James Allen, 6. srpnja. Ako čovjek želi spoznati ljubav i uživati njezino besmrtno blaženstvo, mora je prakticirati u svom srcu, mora postati ljubav. Onaj koji uvijek djeluje u duhu ljubavi nikad nije napušten u dilemi ili u teškoćama, jer ljubav, bezlična ljubav, je i znanje i moć. Onaj koji je naučio voljeti, naučio je nadvladati svaku teškoću, svaki neuspjeh pretvoriti u uspjeh, a svaki događaj i uvjet zaodjenuti u ruhu blagoslovljenosti i ljepote. Put do ljubavi jest ovladavanje sobom, a kročeći ovim putem i napredujući njime, čovjek se izgrađuje u znanju. Kad stigne do ljubavi, tada zasluženim pravom božanske moći potpuno ovladava tijelom i umom. Savršena ljubav istjeruje strah. Savršena ljubav, savršena je bezazlenost. Onaj koji je u sebi uništio sve povređujući misli i sve želje za povređivanjem, zadobiva univerzalnu zaštitu. Prosvjetljenjem stižemo do savršene slobode.